uništen i 19-godišnjak položio je zakletvu na vernost islamske države, navodi iz policije. Austrijski kancelar Karl Nehammer rekao da se prijavljaju za rehabilitacije koja ne dozvoljava oštricama da pritiskaju kožu. Ka zapadnoj Evropi su za nijansu opterećeniji i ne savjetuje se putovanje vikendom ka Mađarskoj, Bugarskoj i Makedoniji, saopštio je danas Automoto Savez Srbije. Trenutno vidite granični prelaz Preševo sa Severnom Makedonijom. Vozila čekaju da izađu iz Srbije pola sata. Teretna vozila na prelazu u Horgoš sa Mađarskom čekaju 4 sata, na Kelebiji 3. Na granici Sremsko-Irači kamioni na izlaz čekaju 2 sata. Na ostalim prelazima nema zadržavanja ni za jednu kategoriju vozila. A kada smo kod vozila, skoro 50% vozača godišnje ne pređe više od 10.000 km. To su rezultati istraživanja koje je sprovela organizacija Beograd u pokretu. Šta nam ti podaci pokazuju? Da li bi za vozače koji ne prelaze velike kilometraže rentiranje automobila bila ekonomski isplativija, a po sve svakako ekološki održivija opcija? To u razgovoru sa Filipom Kostićem iz organizacije Beograd u pokretu saznaje naša Tamara Stojanović. Tamara, koliko je realno i izvodljivo ovo rešenje? U organizaciji Beograd u pogledu optimizacije saobraćaja. Vidjet ćemo i kako će to proteći i kome će tu strategiju ponuditi, da li nadležnima. Upravo ćemo o tome sada razgovarati sa Filipom Kostićem iz ove organizacije. Gospodine Kostiću, hvala vam što govorite za N1. Da krenemo možda najpre od istraživanja koje ste već sproveli, na kom uzorku ste vršili istraživanje i kako ste došli do ovih rezultata? Evo, prvo moram da dodam još da je u Srbiji registrovan itlog, baon namin ito. Kasi isang asawa ko, hindi ito kumakain ng itlog na yung binibili. Kasi yung itlog namin sa bahay is ano siya, natural. Dala kami itlog. Ang asawa ko pag umaga, minsan kinakain ito itlog at saka kanin. Yung pinapartner niya lang talaga sa kanin, itlog, hindi kaya yung sardines na sa lata. Kaya ngayon umaga, saka kanin yung almusal niya, saka itlog. Natuto na yung kumain ng kanin. Ang dala namin na itlog isang po, kakahapon. Naglaga ako ng 5, 4 sa asawa ko, isa sa akin. Kasi siya hilig siya kumain ng itlog. Ako, isang itlog lang, tapos yung indomie, ayan, at saka tinapay. Sa kanya, kanin, at saka itlog. Tapos dalawang yelo lang yung pinakain niya. Tsaka yung dalawang yelo, ako na yung kumakain. So, pangatong araw na namin dito ngayon.
Nagpupa kami ng kwarto dito. So bukas, uuwi na kami. Bakasyon lang naman kami dito ng 4 na araw. So, after namin mag-almusal, mag-iikot kami ulit. Dito kasi maraming nagbabakasyon ng mga tao. Kasi maganda dito mag-ikot-ikot pag summer. Put more rest, Jim. I put some more rice for you. You eat more rice, idiot. Put more rice for your tanya, okay? Get your medicine, gang. Robust.